vrlo praktično. Vrlo malo troši goriva, ovaj troši svega 6 litara ili 7 litara goriva na sat letenja, ako ne jedne. Evo još jedan brzi prelet, pozdrav, vjerojatno će napraviti jer mu vrijeme ističe, ili će okrenuti još jedan put preko krila, evo ga lijevi ramersman, da on dobije brzinu, potegne gore, okrene ga preko krila. I završava svoj program, odlazi, a već sljedeći avion čeka da ide na svoju vremensku točnost. To je Cessna 150. I nakon Falkea i uskoro do...